Predsjedništvo stranke na današnjoj sjednici raspravljalo o prijedlogu zakona o izboru vijeća i predstavnika nacionalnih manjina. Taj prijedlog zakona je prošao vladu, sad je u Saboru na prvom čitanju. Danas su izneseni neki glavni stavovi, glavni problemi vezani za te izbore koji se ponavljaju iz ciklusa u ciklus. Ovaj prijedlog zakona predstavlja jedan tehnički napredak, pošto će biti to po prvi put poseban izborni zakon za vijeća i za predstavnike nacionalnih manjina, što je jako dobro. Razmatrali smo neke aspekte kada bi ti izbori trebali biti održani. Po prijedlogu zakona, zakon predlaže da ti izbori se od sad pa nadalje održavaju u oktobru. Predsjedništvo je zauzelo stav da bi moglo to biti prihvatljivo rješenje. Ono što je još bilo razmatrano, a ono što zapravo smo zauzeli čvrsti stav, a to je da na glasačkim listićima zapravo birači budu obaviješteni tko predlaže kandidate, što do sad nije bio slučaj. Dakle, kandidati na glasačkom listiću su poredani po abecednom redu, dakle po abecedi svojih prezimena. Prijedlog je da to ipak bude označeno, znači ime kandidata, i da bude sa strane predlagač, dakle koja ga je udruga predložila ili koja grupa birača, kako bi birač znao zapravo tko predlaže te kandidate i kako bi lakše odabrao one kandidate koje ne poznaje.